dolazim pred tvoje lice, je žrtva čista predana je. Ja ulazim da uvijek slavim to presveto ime Isu. Ja dolazim pred tvoje lice, je žrtva čista predana je. Ja ulazim da uvijek slavim to presveto ime Isu. Bože, slavim te, obožavam te. Bože, slavim te, obožavam te. Ime ti je sveti, sveti Bog. Ime ti je sveti, sveti Bože, slavim te, obožavam te. Bože, slavim te, obožavam te. Ime ti sveti, sveti Bog. Ime ti je sveti, sveti Bog. A ime ti je sveti, sveti i Bog. Hvala ti, Isuse, što sam večeras ovdje u tvom hramu, mjestu gdje ti prebivaš, mjestu gdje me ti pozivaš da te slavim, hvalim, mjestu gdje duša se odmara, mjesto gdje duša diše, mjesto gdje mogu i smijem ostaviti svoje terete, teškoće, grijehe, boli, pitanja. Mjesto gdje se nalazi tvoj križ,
Isuse, večeras smo došli častiti, slaviti Tvoj križ. Hvala na Tvom križu, Isuse. Križu koji danas visi uspravno, ponosno. Visiš na njemu, Isuse. I pozivaš nas da te slijedimo. Moj gospodine, prosti nam što mi ti izbjegavamo križ. Mi se plašimo križa. Ali križ, kako on ima slatke plodove. Želimo čas, Isuse, nahraniti se tim plodovima. Želimo da nam Tvoj križ uđe u nas, u naša srca. Isuse, još smo mi nejačat, neishranjeni. Još nas vjetar ljulja tamo amo. Vidimo sami kako smo slabi, kako padamo, kako nas lako vjetar otpuše od Tebe. Nismo se ukorijenili još u Tebe. To je ono što nam fali. Uzemit se kao Tvoj križ i nemiče. Nemiče sa zemlji. Zato smo Isuse večeras ovdje. Ohrabri nas sa svog križa, svakoga ovdje. Neka svatko osjeti Tvoj pogled ljubavi, praštanja, milosrća. Evo Isuse, otvaramo Ti svoja srca. Dođi Isuse. Evo im Isuse, prilazimo u duhu Tvom križu. Gledamo Tvoj križ. Gledamo ljubav koja trpi, pati. Ljubav koja ljubi. Ljubav koja nadustaje. Ljubav koja nas poziva da je slijedimo. Isus, najljepše ime, spasite ljudi. Naš brat i Gospodin Emanuel, Bog je s nama, janje Božje, živa riječ. Isus, raspet na križu, spasite ljudi, za nas je predan, otkupitelj, nevin za grešne, dao je život, ljubeći sve. Isus, ostavljen od svim, prijatelj vjerni, naš brat i Gospodin Emanuel, izdan i zatajen, dao je život, ljubeći sve. Isus, najljepše ime, spasite ljudi, naš brat i Gospodin Emanuel, Bog je s nama,
Tajanje Božje, živa riječ. Isus, izdan i zatajen. Čovjek ne može sebi doći da apostol koji je s njim 3 godine hodao, ili apostoli, da ga izdaju i zataje, da ga ostave. Mi mislimo da bi mi bili drugačiji. Kako se varamo. Moj Isuse, kakva ti to bila bol vidjet da nitko od tvojih nije uz tebe. Svi se razbježali, pobjegli. Jedino majka tvoja s Ivanom ti molila. Isuse, ne čudim se, njima jer sam ja isti takav. I ja se često od tebe pobjegnem, izdam te, zatajim, ne prepoznam te u drugima. Mi te ne tražimo, Isuse, u drugima. Mi u drugima tražimo samo loše. Čim netko kaže neko ime, nam odmah asocijacija, aha. A kod tebe isto asocijacija dobra. Ti tražiš dobro u ljudima. Pa i Petra kad si pogledao, nisi ga osudio, nego si ga privukao k sebi. A onda je Petar plakao, plakao i došao k sebi. To nama danas vali, Isuse. Takvi pogledi, pogledi ljubavi, praštanja, a ne pogledi osude, pogledi ispitivački. Kako mi znamo ispitivat? Nas sve živo zanima, nema šta nas ne zanima. A to smo mi, Isuse. Sve nas zanima, samo nas ne zanimaš ti i mi. Da smo s tobom se intimniji, ne bi imali vremena za druge, nego sebe bi ispitivali, istraživali, sebe mijenjali. O, Gospodine, želimo se promijeniti, zato smo ovdje večeras, Gospodine. Evo, pronikni svakog ovdje svojim pogledom, Gospodine. Šapnimo, reci mu što treba na sebi i u sebi mijenjati. A to ne može bez molitve. Molitva je ključ. Molitva daje snagu. Molitva mijenja. Molitva mijenja, dragi moji. Druženje s Isusom mijenja. Pa i kad padneš i kad pogriješiš, s Isusom ne boj se. On je taj koji te diže. On je taj koji ti daje i vraća radost i smisao i sreću. Ispunjenje. O, Isuse, hvala ti što si sad ovdje s nama. Vidiš nas grešne, jadne. Evo, Isuse, mi ti predajemo sebe. Svoju grešnost i bijedu. Isuse, podigni nas. Babilonskim obalam
Sjeđa smo mi i plaka smo. Siona dok se sjeća smo na babilonskim obalam. Sjeđa smo mi i plaka smo. Siona dok se sjeća smo, mučitelji zaiskaše od nas da pjevamo, da čuju pjesmu sionsku. Al kako Gospoda slavi u tuđini, i neka mi desnica usahne, i nek mi jezik umukne, ako se tebe, Gospodine, odrekne. I neka mi desnica usahne, i neka mi jezik umukne, ako se tebe, Gospodine, odrekne. Na babilonskim obalam sjeđa smo mi i plaka smo. Siona dok se sjeća smo na babilonskim obalam. Sjeđa smo mi i plaka smo. Siona dok se sjeća smo, mučitelji zaiskaše od nas da pjevamo, da čuju pjesmu sionsku. Al kako Gospoda slavi u tuđini, i neka mi desnica usahne, i nek mi jezik umukne, ako se tebe, Gospodine, odrekne. I neka mi desnica usahne, i nek mi jezik umukne, ako se tebe, Gospodine, odrekne. Ovako su pjevali Isuse, tebe Židovi u izgnanstvu. Evo Isuse, i mi tebi sad pjevamo u ovom jednom izazovnom, teškom vremenu. I mi imamo porobljivače, tad su to bili Babilonci. Jer uvijek narod, kad je otišao s tvog puta, ti si dopuštao da i drugi porobe. Nekako gledam i današnju situaciju takvu. Danas je svijet otišao od tebe, napustio te, ostavio te. I danas ljudi ne žele čuti tvoje ime. Danas se ljudi klanjaju raznim bogovima, idolima. Vidimo i sami što se događa. Ono što smo sanjali, dogodilo se. Ali Isuse, ništa se bez tebe ne događa. Naše je vjerovat, molit i ostati pribran, miran. Ne treba drhtat, ne treba sad bojat se. Ne, dragi moji,
Naše je da molimo sa ovom vremenu, da prikupljamo to svjetlo u sebe, jer došli su dani tame, kad se tama zacarila, kad zlo misli da je pobjedilo Boga, kako se vara. Ti si pobjednik, Isuse, i sad želiš biti u nama pobjednik. I zato, naš preko svoje majke pozivaš, i zadnja poruka, da obnovimo osobnu molitvu, da se utičemo tebi, da čitamo Bibliju, da se bavimo tobom, i nema, tama uzmiče, strah odlazi. O Gospodine, odnesi taj strah iz nas. Odnesi taj nemir iz nas, koji smo, evo ovih dana, ovog vremena, u nama je. Mi dopuštamo da nas on hrani, mi se hranimo njime. O Gospodine, želimo biti tvoji učenici. Učenici koji sve svoje polažu u tebe, tebi vjeruju, te prepuštaju sve. Evo ti lađa, kormilari, Isuse, u nama, u ovim uzbrukanim morima, oceanima, vremena. Podig nas, Isuse, ohrabri nas, Isuse, usliši nas, Isuse. Doista, Isuse, nećemo te izdati ako Bog da. Doista, Isuse, želimo ostati uz tvoj križ. Ma ništa tvoj križ ne može izvadit, ništa. Nikakav rat, ni pandemije, ništa. I ljudi koji su ostali uz tebe, su na koncu pobjednici, da, trpili su, patili su, bili su ismijani, bili su ludi, ali u nebu si ti dočekao. Ma Isuse, i mi želimo u nebo. Pomozi nam, Isuse, tamo dođi. Pružam ruke i molim se, Duhom Svetim ispuni me, tvoj me pogled preporađa, dodir me tvoj oslobađa. U tvoje se rane sakrivam, pozdravi me, Isuse, ti, svoje ti rane predajem, iscijeli me, Isuse, ti. Pozdravi me, blagoslovi me, Isuse, snagom ljubavi oslobodi me, Isuse. Pozdravi me, blagoslovi me, Isuse, snagom ljubavi oslobodi me, Isuse. Zdravo tijelo Kristovo, na oltaru posvećeno, tijelo Kristovo, spasi me, o dobri Isuse, usliši me. Zdravo krvi Kristova, na oltaru posvećena, krvlju svojom operi me, o dobri Isuse, usliši me. Ozdravi me, blagoslovi me, Isuse, snagom ljubavi oslobodi me, Isuse. Ozdravi me, blagoslovi me, Isuse, snagom ljubavi oslobodi me,
Isuse, snagom ljubavi oslobodi me, Isuse. Cijeli nas, Isuse, bolesni smo ti, ranjeni smo ti, bijedni smo ti, iscrpljeni smo ti, Isuse. Treba nam, Isuse, tvoj dodir, tvoja riječ. Tvoj glas koji kaže, djeco, ne bojte se. Vi koji ste moji, ne bojte se. Ja sam s vama. Ja upravljam svime. Ja sve vidim, ja sve znam. Ja sam stvorio svijet. Ja sam svakog stvorio na svijetu. U moje ruke sve. Evo, Isuse, stavljamo sad tvoje ruke, svoje živote, živote svoje djece i svoje obitelji, bližnjih, daljnjih. Stavljamo i sve živote čitavog svijeta, evo, Gospodine, sve. Ti misli, Isuse, ti misli za nas, mi tebi vjerujemo. Ozdravi nas, Isuse, od oholosti, od ogovaranja, prepričavanja, od negativnosti, nadmetanja, zli pogleda. Svega, Isuse, ono što nas udaljava od tebe, evo, Isuse, ozdravi nas večeras ovdje, na svog križa. Longin se obratio potpuno. Razbojnik ušao u raj, pa evo i mi, Isuse, možemo, povjeri. Promijeni nas, Isuse. Promijeni naše poglede, naše razmišljanja. Dotakni, Isuse, i naše bližnje. Nama drage osobe, osobiti se one koji su, evo, bolesni. Bilo koje bolesti su se, evo, stavljamo sad tebi ovdje, predate. I duhovne, i fizičke. Ozdravi su se svakoga. Evo, ozdravi su se i naše župene koji su, evo, travni, koji su išli s respiratora konačno. Nazire se sunce, hvala ti su se. I sve one koji boluju bilo kakve bolesti. Isuse, molim, da ozdravi. Sve one koji možda imaju loše nalaze, koji boluju bilo kakve bolesti, leukemije, karcinoma, astme, krvi, željeza i svi drugi bolesti, Isuse, evo, sve tebi stavljamo, Gospodine. Ti znaš, Isuse, koliko ljudi traži molitve, evo, i sve istajam predat, u tebe vjeruju, tebi prodaju svoje nade. Ozdravi nas, Isuse. Najprije nas ozdravi od grijeha. To je najvažnije. Daj da krenemo još čušće i jače za tobom. Molim te, Isuse, našu malu Anu, Vitu, Lorenu, Dominika, stavljamo ti sve one užalošćene, evo, roditelje od Lorene i Dorijana, i za njih molimo, Isuse. I oni su, Isuse, na križu, jednu ruku, daj im snage,
budi uz njih, Isuse. Na križu se, dragi moji, najbolje vidi, vjerujte mi. Križ je sredstvo koje nas vodi u raj. Pomozi, Isuse, evo, da možemo nositi svoje križeve s tobom. Slijepa sada vidim, bijah mrtva sada živim, jesam tebe srela, Isuse. Nisam znala da si blizu, nisam čula da me zoveš, ali sada ti dajem sve. Moj Isuse, tvoja ljubav nosi mene, vodiš me, uzimaš moje breme. Isuse, obriši moje suze, molim te. Moj Isuse, tvoja ljubav nosi mene, vodiš me, uzimaš moje vreme. Isuse, obriši moje suze, molim te. Ti mi daješ srce svoje, pokazuješ na sebe, želiš da te gledam, Isuse. Ti mi daješ svoju ljubav, ti mi daješ svoju snagu, samo s tobom ja mogu sve. Moj Isuse, tvoja ljubav nosi mene, vodiš me, uzimaš moje vreme. Isuse, obriši moje suze, molim te. Moj Isuse, tvoja ljubav nosi mene, vodiš me, uzimaš moje breme. Isuse, obriši moje suze, molim te. Ti mi daješ svoju ljubav, ti mi daješ svoju snagu, samo s tobom ja mogu sve. Moj Isuse, tvoja ljubav nosi mene, vodiš me, uzimaš moje vreme. Isuse, obriši moje suze, molim te. Moj Isuse, tvoja ljubav nosi mene, vodiš me, uzimaš moje breme. Isuse, obriši moje suze, molim te. Obriši moje suze, molim te. Evo, Gospodine, na koncu smo našeg čašćenja, slavljenja tebe, tebe, milosrdnog, blagog, najboljeg. Hvala ti se što smo mogli biti s tobom večeras, od tvog križa,
svojom majkom. Ispod križa uvijek majka. Majka tu uvijek čeka ispod križa. Ne boj se. Kad god se odluče za križ, tu je Gospe. Najbolja majka koju možemo imati. Naša mama. Pa Gospod, draga, hvala ti za sve milosti koje dobivamo. Tvog sina. Po tvom zagovoru. Evo, majko, na koncu tvoje ruke stavljam vitez, sve nas ovdje, Bosnu, Hercegovinu, svijet, evo, majku čine svoj rat zaustavi. Mi znamo tu Bog dopustio. Bogu su dodijali grijesi. Godišnje se ubije 45 milijuna djece, ko što se zna, puno više nego što umro od korone. Pa Marija, vam molimo, molimo, majko, da se prekine evo taj rad, da ruka tvog sina se spusti, da se zaustavi se ovo. Hvala ti, majko, na tvom zagovoru za nas. S nama si, još hvala ti, Gospa. Na koncu, majko, stavljamo ti evo sve duše čistiš tim mukama. Evo, stavljamo danas i našeg Đorđe, tako je umro. Isuse, smiluj se njegove duši. Uvedi ga u kraljevstvo nebesko. Ostani s nama jer večer je, ostani, Gospode. Ostani s nama jer mrači se, ostani, Gospodine. Dvojica braće išli su tužni, što Isus umrije. Kad dođe Isus, uskrsti k njima, i tuga ih mine utre. I ostani s nama jer večer je, ostani, Gospode. Ostani s nama jer mrači se, ostani, Gospodine. Ostani s nama jer večer je, ostani, Gospode. Ostani s nama jer mrači se, ostani, Gospodine. Christe eleison, Kyrie eleison, Gospodin s vama. Neka vas blagoslovi, neka vas sačuva, neka podari mira, radosti, ljubavi, nade, svemogući Bog, s našom drago nebeskom majkom, kraljicom mira, Otac i Sin i Duh Sveti. Pođite u miru Božijem. Klanjamo ti se, Gospodine Isuse Kriste, ovdje i svim crkvama tvojim koje su na cijelome svijetu, i blagoslivljamo tebe.
svojim.